dobro večer i dobrodošli u Otvoreno. Vlada je popustila, u mirovinu se ipak neće ići sa 67, nego sa 65 godina. Kažu, poštuju volju građana. Oporba pak smatra da je to kapitulacija vlade, a sindikati još nisu odustali od održavanja referenduma, iako su im zaključci prihvaćeni. Što će ta odluka značiti za mirovinski sustav i hoće li se prije ili kasnije ponovno pojaviti na dnevnom redu Banskih dvora? Naši gosti večeras. Tomislav Ćorić, aktualni ministar zaštite okoliša i bivši ministar rada i mirovinskog sustava. Dobro večer. Krešimir Sever, predsjednik nezavisnih hrvatskih sindikata. Dobro večer. Bernard Jakelić, zamjenik glavnog direktora Hrvatske udruge poslodavaca. Dobro večer. Arsen Bauk, predsjednik kluba zastupnika SDP-a. Dobro večer. Svima dobro večer, dobrodošli, a uvodnu priču ima Iva Magošić. Više od 700 tisuća građana mirovinskoj reformi reklo je ne. Pa je nakon više mjesečnih pritisaka vlada popustila i donijela odluku. Poštujući volju građana, također predložiti promjene i zakona o radu i drugih zakona koji uređuju radno-pravni status za pojedine kategorije, na način da oni koji žele mogu raditi i nakon 65. godine. Sve to nakon što su vodili oštru protureferendumsku kampanju. Najjači argument, 45 milijardi kuna manje u proračunu. Danas kažu, riječ je o dugoročnim predviđanjima. Javne financije neće patiti, a mirovine nisu upitne. Biće sigurno to apsolutno, dakle obzirom da govorimo o umirovljeničkoj populaciji koja nas i prati i sluša svaku neku našu riječ, mislim da tu prvo i osnovno moramo biti vrlo načisto da ne bi slučajno se izvukao nekakav krivi pogrešni zaključak. Dakle, mirovine nisu pod znakom pitanja, točka. Kada govorimo o tih 40, odnosno 45 milijardi kuna, one su statička procjena ukoliko se mijenja samo zakon o mirovinskom osiguranju. Ukoliko radimo zahvate unutar radnog zakonodavstva, opet potičemo ostanak na svijetu rada, što potencijalno povećava u budućnosti prihode državnog proračuna. Za oporbu je ovo priznanje poraza. Sindikate pozivaju da od referenduma ne odustanu i traže ostavke. Očekujem da danas do kraja radnog dana ministar Pavić da ostavku, jer očito da prijedlozi inicijative 67 je previše, nisu destabilizirajući za mirovinski sustav. Smatraju da je ovakva odluka bila očekivana, jer nijedna vlada ne može dopustiti referendum u izbornoj godini. Ovdje se radi o kapitulaciji HDZ-ove vlade, koja je shvatila da će njen loš i za građane štetan prijedlog u konačnici biti potučen i shvatila je da je bolje popustiti nego lupati glavom u zid. I premijer Plenković je danas morao potpisati kapitulaciju, znači ono što su namjeravali provesti, to zbog velikog broja potpisa građana ne mogu provesti, ovo je bio jedan jedini mogući potez. Znači, priznanje poraza. Ipak, ne misle svi isto. Nije to predizborni trigger, zašto bismo išli na referendum ako se to može riješiti ovako jednostavnim, na jednostavniji način. Ja bih to isto napravio da sam na njegovom mjestu. Da nije riječ o porazu i kapitulaciji, misle koalicijski partneri. Ipak su za reformu podignuli ruku. Ovime se potvrđuje volja onih 700 tisuća građana koji su potpisali zahtjev za referendum i mi smo to shvatili kao njihovo pravo, želju i to ćemo unijeti u zakone. Još prije 3 mjeseca sam rekao u ime HSLS-a kao dijela vladajuće koalicije da ne možete ići protiv volje građana. Znači, bez obzira što je HSLS podržao mirovinsku reformu i smatra da ona dugoročno bila dobra. Kako će se puniti mirovinski fondovi za 20 ili 50 godina, kaže, brinut će se drugi. A da ovakav sustav nije održiv, smatraju poslodavci. Jednostavno, to je čista matematika, dakle, moramo učiniti puno više da bi podigli gospodarsku i ekonomsku snagu zemlje kako bi mogli financirati potrebe mirovinskog sustava. Sindikati zadovoljni, ali dok se izmjene zakona ne izglasaju, skeptični. Pobjeda će biti hrvatskih građana, sadašnjih hrvatskih radnika i budućih hrvatskih umirovljenika u onom trenutku kada u zakon se unesu sve ove promjene. Da li će one biti unesene zakonom, promjenom zakona, kao što to najavio predsjednik vlade Plenković, prije referenduma ili nakon referenduma, to ćemo vidjeti. Budući da ih je vladina odluka iznenadila, hoće li ustrajati na referendumu, kažu, odlučit će sutra. Treba
treba li se referendum ipak održati? To je naše pitanje na Facebook stranici Otvorenoga. Sudjelujete, želimo naravno čuti i vaša mišljenja. Gospodine Sever, možda vas je malo i zatekla ova odluka vlade. Bili ste spremni čak i otići do Ustavnog suda, obraniti sve ono što ste stekli pravo putem ovih više od 700.000 potpisa. Jeste li se odlučili, jeste li se usuglasili referendum da ili ne? Nismo, sutra je razgovor oko toga, ali je činjenica da mi ni ne možemo reći referendum da ili ne, jer u trenutku kad su mi te potpise prikupili, predali u Hrvatski sabor, oni su sada u Hrvatskome saboru. Više od 700.000 ljudi, čak ako bismo gledali i one koji su dali nepotpune podatke, znači preko 760.000 ljudi je dalo potporu referendumu, odnosno da se Zakon o mirovinskom osiguranju promijeni na način kako smo to mi rekli, a možda dio njih i želi suprotno, ali to želi na referendumu. Stoga je jasno da je volja građana zapravo bila takova da se raspravi na referendumu i to pitanje. Mi u ovom trenutku ne možemo reći niti da, niti ne. Čak i sve ovo vrijeme, s obzirom da su potpisi u Hrvatskome saboru, mi ih nemamo pravo niti povući da se bilo što događa, oni su u saboru. Sabor je dobio vrlo jasan signal da potpisa ima više nego dovoljno za referendum. Promijeni li Hrvatski sabor Zakon o mirovinskom osiguranju u potpunosti u skladu s onim što smo mi tražili, onda je zaočekivati od Ustavnog suda da procijeni je li to onda dovoljno pa da se referendum treba ili ne treba održati, a na nama je onda isto tako da odgovorimo je li to to ili ćemo nastaviti sa nekim aktivnostima. Moram reći da smo, mi kao što ste i sami rekli, mi smo se pripremali za sasvim drugo. Pripremali smo se za dva moguća scenarija. Jedan je bio da se u kratkom vremenu donese odluka o referendumu i da krenemo sa javnom promidžbom ponovno među građane da podupru naš prijedlog zakona, ali smo se usporedno krenuli pripremati i slušajući neke signale koji su dolazili iz Hrvatskog sabora i iz same vlade, da je moguće da se sa svim odugovlači pa da se ide i prema Ustavnome sudu i moguće čak da to onda ne bi niti bilo u skladu sa Ustavom, kako su već neki predviđali. Mi smo počeli pripremati i moguće aktivnosti koje bi se događale i tijekom predizborne predsjedničke kampanje za predsjednika za Republike Hrvatske, jednako tako i u vremenu predsjedavanja Hrvatske Europskom unijom, u izbornom vremenu unutar stranačkih izbora unutar Hrvatske demokratske zajednice i tijekom razdoblja priprema izbora za Hrvatski sabor. Dakle, to su nekakve aktivnosti koje smo mi polako počeli razrađivati, jer je to vrijeme koje je naše vrijeme, kao što je bilo naše vrijeme i predizborno vrijeme za izbore za Europski parlament. Ako sad Hrvatski sabor u vrlo kratkom roku promijeni zakon i to upravo na ovaj način, mi ćemo onda već sada, tijekom sutrašnjeg dana, odlučiti kako ćemo se u tom slučaju ponašati. Ali moram napomenuti, s obzirom da su nam iskustva izuzetno loša sa različitim hrvatskim vladama, primjerice sa gospođom Kosor smo imali potpisan sporazum u kojem je vrlo jasno stajalo da će se referendum o Zakonu o radu održati najkasnije do izbora, odnosno do referenduma za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, makar i zajedno sa time. Raspisani su izbori, referenduma nije bilo, došla je vlada gospodina Milanovića, on je rekao da njega ne obvezuju odluke gospođe Kosor i na kraju smo izigrani. Zbog svega toga sada smo izuzetno oprezni, nećemo prestati sa svojim pripremama i pratit ćemo što se događa u Hrvatskome saboru i u vladi. Gospodine Ćoriću, je li ovo, kako je rekla oporba, kapitulacija vlade? Ne, ali naravno da će oporba ovu situaciju kao i bilo koju drugu situaciju sagledavati na sebi svojstven način. Mi se tome ne čudimo, na kraju krajeva nije mi jedino samo jasno zašto je gospodin Grbin tako tužan zbog toga što je vlada Republike Hrvatske reagirala na potpise 700.000 hrvatskih građana. Dakle, mi smo danas jasno poručili hrvatskim građanima i konačno i inicijativi 67 je previše, da smo shvatili poruku, u konačnici naše analize koje smo odradili u međuvremenu, pokazali su i smjerove kretanja kojima ćemo ići vis-a-vis prije svega uređivanja sustava na način da on bude što je moguće fleksibilniji i bolji i nema nikakve potrebe da se taj referendum održi. Koliko je utjecalo na vašu odluku ovo što je govorio sada gospodin Sever, a to je da slijede predsjednički izbori, predsjedanje, zatim unutarstranački izbori, parlamentarni?
Dakle, planovi koje je opisao gospodin Sever su doista sadržajni i svaka čast sindikalnim organizacijama. Očito su promišljali o svim mogućim scenarijima. Ovo je scenarij u kojem isto tako moraju promisliti. Što se nas tiče, dakle, riječ je jednostavno o situaciji u kojem još jednom preko 700.000 hrvatskih građana je pokazalo da varijanta u kojoj im je rad do 67. godine kao takav nametnut ne dolazi u obzir. Imajmo na umu činjenicu da je taj zakon o mirovinskom osiguranju, tome smo svi svjedoci, donesen 2014. godine i zapravo od 2014. godine mi to imamo u našem zakonskom okviru. Mirovinska reforma kojom smo pristupili krajem prošle godine, koja je zapravo krenula od 1.1.2019. godine, donijela je čitav niz novina u mirovinski sustav. Najveći dio tih novina ostaje, međutim u ovaj moment umirovljenja sa 67 godina, jednostavno se predloženim promjenama vraća na 65 godina. Dakle, ono što ćemo mi učiniti paralelno s tim, otvorit ćemo zakon o radu i dodatne zakonske akte koje uređuju mogućnost rada i dulje od 65. godine i na taj način ćemo svim našim radnicima koje žele raditi dulje od 65 godina, oni postoje već u nekim djelatnostima, primjerice u visokom obrazovanju i nekim drugima, omogućiti da rade i dulje. Na taj način ćemo zapravo zadovoljiti obje strane priče. To je novi momentum za koji držimo da je optimalan. Imajmo na umu činjenicu da je u posljednjih 9 mjeseci preko 13.500 naših građana izašlo na neki način iz mirovine. Da ćemo još polako do tih detalja. Gospodine Bauk, s obzirom da je ta odredba od 67 godina još iz vremena vaše vlade, vi ste je donijeli, je li to jednim dijelom i sada ova referendumska inicijativa kazala i vašoj vladi da su pogriješili? Ova referendumska inicijativa je se referirala na prijedlog zakona i takozvane mirovinske reforme koju je donijela ova vlada, u kojoj gospodin Ćorić nije bio ministar rada, dakle on je bivši ministar rada, što pokazuje da recimo nije došao ministar Pavić koji je vodio tu reformu, što je također dobar potez i ne osjećam da je to bio poruka našoj vladi. Dakle, zakon koji je tada donesen prije nekoliko godina je donesen u jednim okolnostima, a sada su se okolnosti promijenile. To je to što se toga tiče. Da se samo referiram na ovo što sam do sad čuo. Gospodin Sever je rekao da su sa gospođom Kosor dogovorili da se referendum održi najkasnije do održavanja referenduma najkasnije sa EU. Najkasnije zajedno sa da, tim. Najkasnije zajedno. U tom slučaju on vlada gospodina Milanovića to nije ni mogla ispuniti čak i da je htjela, zato što smo je referendum za ulazak u EU raspisan na prvoj sjednici Sabora. Osobno se sjećam toga, to se dogodilo prije nego što sam uopće preuzeo dužnost ministra uprave i drugi kolege. Dakle, to se dogodilo, nije se to ni fizički moglo tada napraviti što se tiče referenduma o zakonu o radu i što se tiče ovoga aktualnoga. Dakle, ja sam u ovoj emisiji prije 3 mjeseca izrekao jednu ocjenu i prognozu što će se desiti i to se upravo desilo. Dakle, vlada, referendum se nije dogodio. Vlada je pristala na sve uvjete sindikata jer nije htjela riskirati da u izbornoj godini se održi referendum na kojem bi njeno rješenje bilo hametice potučeno. Dakle, bilo bi negdje pretpostavljen rezultat barem 80-20, ako ne i više, u korist zahtjeva sindikata. Prema tome, oni su akceptirali ono što će se desiti ako bi nastavili dalje i postupili su onako kako bi svaki političar u njihovoj situaciji postupio. Što se tiče izraza, dakle, citirat ću, kapitulacija je politički ili vojni sporazum, odnosno čin kojim država pristaje na prestanak otpora i pod određenim uvjetima, u ovom slučaju nije bilo uvjeta, dakle, ovo je bezuvjetna kapitulacija. Vlada se neko vrijeme opirala, imala je kampanju zašto to nije dobro, prijetilo se Ustavnim sudom i tako dalje, ali na kraju kad se sve to skupa razmotrilo što bi se moglo dogoditi, shvatili su da dalje otpor uzaludan i potpisali kapitulaciju i naravno primirje zatražili sve i ide sve svojim tijekom. Nadam se da će to tako ići. Ja bih rekao za uvod još 4 stvari. Dakle, ovo se može promatrati sa 4 aspekta. Pravnog, dakle, pitanje pozicije, referendum, potpisi, Ustavni sud, Sabor, hoće li se raspisati, neće li se raspisati. Politički, to su ove okolnosti o kojima je vodila računa vlada i sindikati, jer je gospodin Sever spomenuo nekoliko izbornih procesa. Tako je bilo i u prethodnoj vladi i u onoj vladi prije. Zatim imamo ekonomski aspekt, dakle koliko će ovo koštati i ko će to platiti i hoće li to iko platiti i hoće li to toliko koštati. I 4. aspekt je socijalni,
Dakle, koja je grupacija dobitnik ovoga, a ko je gubitnik? Jer ne mogu svi biti dobitnici, niti svi gubitnici. Dakle, sva ta četiri aspekta imaju svoj odgovor i ja se nadam da ćemo u daljem dijelu emisije pokušati na njega odgovoriti. Apsolutno, odgovor gospodina Ćorića, pa ćemo onda čuti razmišljenja Hrvatskog udruge poslodavaca. Dakle, želim samo demistificirati još jednom i pozvati se na ovo vaše pojašnjenje metafore. Dakle, nema tu kapitulacije jer tu nije bilo ni rata. Možda netko to tako doživljava. U ovom kontekstu i žargonu kojem vi to spominjete, riječ je o državi, kao što ste rekli, i vjerojatno ratu s drugom državom. Dakle, da ne ulazimo u to. U vojnu strategiju, jer nijedan od nas nije ministar obrane. Niti smo vojnici. Pišu ovdje definicije da se može govoriti u prenesenom značenju. Lijepo da ste to tako rekli, ali u svakom slučaju vratimo se na meritum stvari. Dakle, imamo 700 i nešto tisuća potpisa hrvatskih građana i imamo vladu koja realno procjenjuje da je u ovom trenutku, s obzirom na činjenicu da je 700 tisuća njezinih građana dalo riječ, odnosno potpis, i izrazilo svoj stav glede određene ideje, zakonskog prijedloga, jednostavno kažemo, uvažavamo taj stav, mi smo ovdje radi tih 700 tisuća građana, a ne oni radi nas, i tu cijela priča staje. Ono što smo u međuvremenu učinili, što će se dogoditi u vrlo kratkom vremenskom razdoblju od danas, je da ćemo čitavim nizom akcija, a govorimo o zakonskim izmjenama, svima onima koji žele omogućiti da rade i dulje. Ja sam siguran da u Hrvatskoj takvih ljudi ima puno. Dakle, dulji radni vijek nije samo potreba vis-a-vis mirovinskog sustava, on je, siguran sam, i želja mnogih. I u tom kontekstu mislim da smo u situaciji koja će na kraju iznjedriti, po mom mišljenju, znatno bolju perspektivu. Gospodine Jakeliću, vlada pomirljiva, oporba naravno politički kritična, sindikati zadovoljni što je prihvaćeno, još će malo odlučiti što će biti sa referendumom, nisu se još izjasnili točno sa svojim stajalištem, međutim poslodavci nisu toliko sretni sa ovim ishodom. Pa evo, simptomatično je da ja kao poslodavac, to jest predstavnik one grupacije ili glasnogovornik grupacije koja najvećim dijelom treba isfinancirati sve ovo o čemu pričamo, dobijam zadnji riječ, ali ne ljutim se zbog idemo toga. Idemo od onih koji su potaknuli, pa od onih koji su odlučili, ali, pa sad vi koji imate posljedice. Ako se sad stavite u poziciju prosječnog hrvatskog građanina i poslušate sve ovdje izrečeno, dakle, niti jedan naš građanin neće razumjeti što je bila ta inicijativa, zašto je ta inicijativa, koji su razlozi i što možemo učiniti da se stvari promijene. Ovo što su sindikati napravili sada, ja bih to nazvao Pirovom pobjedom, jer sa tim mi nismo riješili svoj problem. Dakle, zbog čega se išlo uopće u mirovinsku reformu? U mirovinsku reformu se išlo zbog neodrživosti mirovinskog sustava. To još uvijek imamo, to još uvijek traje, mi još uvijek imamo nekakav minus od nekih, procjene su sad, nema egzaktne brojke, ali čak od 16 do 19 milijardi kuna se transferira iz državnog proračuna i alimentira za financiranje mirovinskog sustava. Treba postaviti pitanje kako ćemo to na duži rok uspjeti i na koji način. Što je pravo rješenje? Sindikalno pitanje postavljeno običnom građaninu, ja garantiram da se zaustavili na ulici bilo kojeg građana i da on odgovori suvislo na to pitanje, on ne bi znao na što odgovara. Moje pitanje, u pitanje, znači ja bih pokrenuo inicijativu s jednim vrlo jasnim pitanjem svakom prosječnom čovjeku, a to je, želite li sutra imati mirovinu ili ne želite? Dakle, ova mirovinska reforma je dio naše budućnosti, dio naše perspektive, a uz ovaj način kako mirovinski sustav funkcionira, oprostite, to je, rekao bih, gotovo nemoguće. Ako uzmete, na primjer, da trenutno u Hrvatskoj 1,29 zaposlenih financira jednog umirovljenika, sa pogoršanjem toga trenda, mislim da nije potrebno biti nekakav veliki matematičar da bi se izračunala progresija toga rasta i to jest neodrživosti ovoga sustava. Prema tome postavlja se pitanje što smo mi dobili sa ovim. Neki prijedlozi koji sad izlaze kroz javni prostor, vraća se na 65 godina, bit će alternativa mogućnosti zapošljavanja, ostanka u radnom odnosu i tako dalje. To su sva neka rješenja, a rezultat svih ovih nesporazuma je došao, to se moram vratiti na početak, dakle, ishodište svih ovih problema je u stvari nedostatak onog socijalnog dijaloga. Jer da smo imali više strpljenja, prije svega vlada, da je sjela i sa sindikatima i sa poslodavcima, da smo tražili neka održiva rješenja. Jer, pazite, mi tražimo održivi model.
Ovaj kakav sad imamo je neodrživ. Oko toga smo svi suglasni. Nismo. S druge strane, vi imate jedan veliki rizik plasmana investicija mirovinskih fondova, čiji sad portfelji koji su uloženi u razno razne državne obveznice imaju negativnu kamatu. Što znači da će padati i prinosi na te mirovinske fondove. Kad to sve zbrojite sa ovim o čemu pričamo, onda je moje pitanje, želite li imati sutra mirovinu ili ne, pravo referendumsko pitanje. Gospodine Sever, recite. Moram reći prvo, ne iznenađuje me ovakav stav poslodavaca radi toga što su oni tijekom pregovora mijenjali svoje stave. Primjerice, na sastanku koji smo imali prošle godine u rujnu mjesecu, tada su vrlo jasno poduprli ministra Pavića i njegov smjer reforme. Mi smo se ustali sa sastanka, oni su ostali. Poslije toga su imali nekih drukčijih stavova gdje su predlagali da se odlazak u mirovinu definira sa tim ko koji posao obavlja, pa da se praktički dob za umirovljenje veže uz to koji se posao radi, što smo predlagali i mi u jednoj varijanti, ali je rečeno da s obzirom da ljudi tijekom svoga radnog vijeka u novom vremenu sve češće mijenjaju poslove, radeći na različitim poslovima, da bi to bilo teško ostvariti. Što se tiče ovoga održivoga ili neodrživoga, činjenica je da ovih 17 milijardi o kojima se govori, vrlo jasno smo i tijekom pregovora spominjali prvo da je gotovo 7-6 milijardi i nešto je trošak iz državnog proračuna za razliku mirovina po posebnim propisima, 17 je kategorija tih mirovina koje dijelom uzimaju sredstva iz Zavoda za mirovinsko osiguranje za ono razdoblje koje su ljudi ostvarili radom i uplatama doprinosa, a dijelom temeljem tih posebnih zakona se alimentira i ta razlika. Drugih oko 6 milijardi i malo više je tranzicijski trošak drugoga stupa. Ovoga stupa o kojem gospodin Jakelić govori da sad ima problem sa prinosom jer su naravno i kamate drastično srušene, na što smo upozoravali i mi sa sindikalne strane dugi niz godina. Ali u tom sustavu se nalazi i mobilizirani 100 milijardi koje su izvučene iz prvoga stupa, koji u prvom stupu nedostaju, pa onda država posuđuje novce za isplatu tih mirovina iz ovog drugog stupa i pri tome plaća kamatu i fondovima kojima su u pravilu vlasnici strane banke. Ako to sve tako pogledamo, ostajemo negdje na oko 5 milijardi, a još uvijek unutar tih 5 milijardi nešto preko 3,5 milijarde se daje za one mirovine koje su ispod svake razine i trebaju zapravo socijalno poduprijeti jer su nedovoljno visoke. To samo ukazuje da je sustav već i sada održiv i da država samo treba voditi računa o onim propisima koje je sama donijela. Bilo da je riječ o zakonu koji je definirao trostupni mirovinski sustav, a gdje su u drugi stup prebacili dio sredstava iz prvoga stupa i gdje su se obvezali da će davati nedostajući iznos novaca koji je imobiliziran u drugi stup. I jednako tako za onaj dio sredstava koji ide za mirovine po posebnim propisima, kao i ovaj dio koji je pitanje socijalne potpore. Dakle, kad se pogleda cjelina, slika je sasvim drukčija. Još jedan detalj. Mi smo tijekom pregovora ministru Paviću predlagali upravo ovaj model o kojem je sada govorio i ministar Ćorić. Govorili smo vrlo jasno, s obzirom da Zakon o mirovinskom osiguranju godinom definira samo kad se stječe pravo na starosnu mirovinu bez penalizacije, vratite tu dob na 65 godina starosti, a s obzirom da Zakon o radu definira svojom granicom da je 65 godina starosti dob za odlazak u mirovinu, osim ako se radnik s poslodavcem ne dogovori drukčije, da tu relaksiraju tu dob i da je dignu na nekakvu višu razinu. Tada je to bilo neprihvatljivo ministru Paviću, o tome se nije htjelo niti razgovarati. Hvala Bogu da smo se sada vratili natrag, jer smo imali i cijeli niz ljudi koji rade na poslovima koji mogu i žele ostati dulje raditi, koji su rekli stvorite nam tu mogućnost, mi smo upozoravali da smo tražili, sada vlada ide u tom pravcu i to stvara nekakvu ravnotežu. Dakle, svaki onaj ko želi i može raditi dulje, neka ostane raditi dulje, a pri tome onaj koji ne može, neka što ranije stekne pravo na punu mirovinu, uz napomenu poslodavcima, da se poslodavci dugi niz godina vrlo uredno rješavaju starijih radnika, šaljući ih u prijevremenu mirovinu, a pri tome ih šalju državi na skrb na jednu stranu što prije, a radniku bude trajno umanjena mirovina. Po ovom zakonu je to bilo 18%, sada ako se izmijeni zakon, na tragu onoga što smo i mi tražili, to može biti maksimalno 12%. Gospodine Bauk, čuli smo podatak. Danas vlada je kazala 13.500 umirovljenika se vratilo na tržište rada. Da su mirovine bolje, bile se vratili? Vjerovatno ne bi. Dakle, nije to argument koji bi
poduprli ono što su, protiv čega su bili do danas. Dakle, ovdje će se očito u društvu još jednom otvoriti rasprava o mirovinskoj reformi. I ovi vladini prijedlozi koji će doći u parlament, pretpostavljam da će oni proći proceduru donošenja zakona, dakle i savjetovanja sa zainteresiranom. 60 dana imaju sada za sastaviti. 60 dana je razuman rok. Dakle, ja moram biti... Nama se čini predugačka. Vama, gospodine Ćoriću, taman dugačko. Mogu ja malo vladu braniti. Evo da. Da. Dakle, vlada je ovdje bila u prebrojavanju glasova ovih potpisa. Dakle, ubrzala je stvar. Oni su na uzorku... Dakle, to je, i sad je, nije baš, ne bi u tom smislu bilo korektno optužiti vladu za odugovlačenje. Ako je, mi smo danas na odboru rekli da je, smatramo 60 dana da je to korektan rok, jer od dana 60 dana ima vremena da onda i u Saboru budu doneseni do kraja zasjedanja, što je, ako bi se taj rok prešao, to bi onda vladi i najjačoj stranci vladajuće koalicije donijelo političku štetu. Već u izborima za predsjednika Republike, jer bi bilo jasno da su muljali sa ovim rokovima. Prema tome, nije bilo logično da će se referendum održati, tako mi nije logično da će oni taj rok provući da bude iza predsjedničkih izbora. Možda, dakle, on mora biti daleko kraći ako vlada želi biti uvjerljiva u ovome što ali želi. Postoji, dakle, ali ako će oni još nekoliko zakona mijenjati, to osim ovoga što je u zahtjevu za referendum, jer to je, za toga stoje potpisi, to se ne može promijeniti. To se može samo... u roku godine dana tek dirati u to. Dakle, bit će još nekoliko zakona za koje je dobro da se prođe javna rasprava koje mogu donijeti bolje rješenje od ovoga što vlada inicijalno predlaže. Ono što je... Koliko bi da je cijeli proces mogao potrajati? Moja ocjena je da će to biti do kraja zasjedanja Sabora, dakle do 15.12. da će biti cijeli paket. Ne, ja moram reći donesen. Da ako se to bude dotle razvuklo s obzirom da idu predsjednički izbori, ja sam već i napomenuo da mi ne prestajemo sa svojim pripremama oko svih akcija koje mislimo raditi i ako vlast odluči produljiti upravo na tome tragu i dovući se pred predsjedničke izbore, mi ćemo morati reagirati puno ranije. Koji bi vama bio prihvatljiv rok? Pa najkraći mogući, to svakako mora biti uopće ispod tih 60 dana da bi vlada pokazala da misli ozbiljno, da je uvjerljiva. Sve a upravo nam... Sve možda umjesto što zbog toga nismo ni odustali od svojih priprema. Evo, gospodine Ćoriću, kakav je vaš plan? Da gospoda dobro, odluke su bile dosta svježe. Dakle, kolega Ćoriću, ja ne kalkuliram. Dakle, ja sam uvjeren da će to vlada napraviti do kraja zasjedanja Sabora. Jer sama sebe bi napravila dvostruku političku štetu. Dobro, vlada je zasigurno kad je donijela odluku nešto isplanirala. Zakonski prijedlozi idu prema našem planu u hitnu saborsku proceduru i ja vjerujem da će se to dogoditi već tijekom mjeseca listopada. Mm-hmm. Gospodine Jakeliću, evo vi ste spomenuli... Ja sam samo spomenuo, mislim da ovo nije dobar put, jer tu trebamo promijeniti cijeli paket zakona. Znači od zakona o radu, zakona o zdravstvenom osiguranju, zakona o mirovinskom osiguranju, mislim da to nije realno, jer ukoliko opet želimo dakle imati nekako oktroirano rješenje kojima nećemo imati priliku, dakle i kolege sindikati i mi sudjelovati u tome, mislim da to opet nećemo dobiti jedno kvalitetno rješenje, jer uzmite na primjer, evo uzmet ću zakon o zdravstvenom osiguranju. Da li mi je poznato da je Hrvatska recimo rekorder po stopi bolovanja u Europskoj uniji? Mi moramo tražiti načine dakle da zaista napravimo jednu ozbiljnu reformu, jer ovo je sad čisto samo odgovor i respons u stvari na sindikalni pritisak. Imamo li vremena za tu ozbiljnu reformu? Je li 60 dana opet dovoljno za tako nešto? Razgovaramo o ovoj mirovinski koliko već možemo, dugo? Možemo i duže razgovarati, ali ako nađemo prava rješenja. Ako idemo u izmjene zakona o radu, zakon o radu moramo mijenjati ne samo po starosnoj dobi odlaska u mirovinu. Dakle, mi moramo promijeniti niz odredbi u zakonu o radu i mi smo i to smo najavili i predlažemo da krenemo da u izmjene zakona o radu. Jer, dok je nas jer vidite, sindikata ukoliko, ovdje u ovoj godini nećete mijenjati zakon o radu u pravcu u kojem ste namjerili i toliko o vašem liberalističkom pogledu i na rad i na sve skupa. Mi smo toga lijepo, jednostavno lijepo, siti i to vam neće proći. Imate, maksimalno je moguće ovo o čemu je govoreno da se digne ta dob, odnosno da se relaksira dalje od mene, pa budite pristojni da ja dokažem do kraja. God. Znači, ukoliko idemo u te promjene, zakon o radu je vrlo kompleksan zakon, jer na način koji se sad misli mijenjati, mislim da nije dobro, ako ga idemo parcijalno mijenjati, ali ako se mijenja, s obzirom kako na nove, želite, nove činjenice koje se pojavljuju, dakle, nove načine poslovanja, nove tehnologije,
nove organizacijske sustave, nove profesije, nova zanimanja. Vi imate kompletne industrije koje su se promijenile. Mi imamo toliko arhaičan zakon o radu da vi u nekim djelatnostima više praktički ne možete raditi i da budete, da lege artis poslujete, da ne kršite zakon. Prema tome, mi smatramo da treba pripremiti jednu kvalitetnu, sveobuhvatnu reformu i tek nakon toga ići u ta rješenja. Jer ovo sada, sa ovim nećemo ništa dobiti. Opet ćemo dobiti nezadovoljne i sindikate i poslodavce. Problem nećemo imati riješen i gomilat će nam se i dugovi i problemi. Jer kažem vam, evo spomenut ću samo još jednu brojku. Znači, prosječni mirovinski staž u Hrvatskoj iznosi 31 godinu. Prosjek Europske unije je 36 godina, jedna Njemačka ima 38,4 godine. Znači, to su vam izvor ma po da, ali Eurostatu. Zašto? Zato što prema je stari tome, zakon bio bitno drukčiji, što su ljudi išli ranije u mirovinu, pa nemojte muljati javnost bez da kažete do kraja. Onda nema potrebe ništa raditi. Dakle, onda možemo jednostavno tražiti nove kredite, zaduženja, da financiramo sve naše obveze. Podacima, jer što nije u principu, dobro. Kad pogledate demografsku sliku, kad pogledate migracijske trendove, dakle, hrvatsko gospodarstvo gubi onu fertilnu, radno aktivnu snagu. Mi ćemo naravno, evo, ministar je spomenuo ovih 13.000 umirovljenika i naravno da smo mi, i da mi zagovaramo duži rad, upravo kao ovaj koji je predložen alternativni, ali ne u obveznoj formi, nego poslodavci, ukoliko žele da ljudi koji iskažu volju da rade 65 godina, da se onda međusobno kod toga dogovaraju. A ne da to bude opet neka kogentna zakonska odredba. Gospodine Čoriću, jeste li vi spremni ići u tako neke veće zahvate, izmjena zakona o radu? Gospodo, dajmo gospodinu Čoriću priliku da kaže. Gospodine Čoriću, izvolite. Gospodine Jakliću, dosta ste uzurpirali prostor, ali ja bih rekao teze ove emisije. Najmanje sam govorio od svega. Pa meni se čini da je upravo suprotno, ali dajte dobro, odgovor, dopustite. Ja. Ovaj, dakle, vi budete mogli doći sa 700.000 potpisa, onda ćete vi moći. Onda će vas steći ovako ministar. Dakle, sad su oni u toj fazi. Dakle, nakon kapitulacije se bore za aboliciju. To je sad ova faza, pa promatrajte malo. Gospodine Čoriću. Šaljivđija. Dakle, ne, dopustite samo kratko. Intervencije u zakonu radu i druge alternativne zakonske akte koji se tiču upravo ovog momenta. Govorimo o Zakonu o visokom obrazovanju i o svim ostalim zakonima, njih 6. Dakle, će biti jednokratne prirode. Neće se otvarati široka rasprava o Zakonu o radu. Zašto? Budući široka rasprava o Zakonu o radu zahtjeva prije svega temeljitu analizu Zakona o radu. Nakon toga vrlo dugačke razgovore triju strana, dakle socijalnih partnera, gospodine Jakeliću, vas, sindikalne strane i Vlade Republike Hrvatske i mi ovdje jednostavno rješavamo moment mirovinske reforme. Vratit ću se, ako dopustite, minutu na početak uopće ovog pojašnjenja. Dakle, imali smo situaciju u kojoj se do 67. godine prema prijedlogu, odnosno prema zakonu koji trenutno važi, trebalo ostati na tržištu rada. Mi ovdje, ovim zakonskim izmjenama, odnosno uvažavanjem inicijative, tu granicu spuštamo na 65 godina, iako se, kao što znate, u mirovinu moglo ići ranije uz ostvarenih 41 godinu radnog staža, a svima onima koji to žele ostavljamo mogućnost da rade i dulje. Ono što je sukus ovakvog rješenja je da će upravo poslodavci koji imaju potrebu za radnicima na taj način tu svoju potrebu moći namiriti, da će s druge strane svaki onaj koji želi raditi, a ja sam siguran da će ih s vremenom, s obzirom na duljinu životnog vijeka i u konačnici poboljšanje uvjeta života koje prate okolinu u kojoj živimo, da će takvih ljudi biti sve više. Dakle, na taj način ćemo jednostavno kreirati rješenje kako trebamo. Što se tiče pojedinih detalja Zakona o radu, odnosno unutar Zakona o radu, gospodine Jakeliću, kao što znate, o tome se govori godinama. Nisam siguran da je niti strana poslodavaca, a niti strana sindikata puno izmijenila svoje početne pozicije na tu temu. Ja sam jedno vrijeme vodio gospodarsko-socijalno vijeće, pa onda mogu reći da znam o čemu govorim. Dakle, to zahtjeva raspravu, ta rasprava će se u konačnici i otvoriti. Mi smo svjesni potreba izmjena Zakona o radu, međutim, ovdje se referiramo na moment mirovinske reforme i dijelić Zakona o radu koji se tiče i mirovinske reforme. I molim vas da to uvažite. Gospodine Bauk, sa vaše strane. Možete samo pojasniti šta ste mislili s obzirom na duljinu životnog vijeka, obzirom da ona pada? To nije vam baš logično. Dakle, taj moment padanja životnog vijeka u Republici Hrvatskoj treba promatrati, po mom mišljenju, kondicionalno
i u konačnici u svim zemljama Europske unije, na razini Europske unije, duljina životnog vijeka raste. Osim ja sam siguran da će rasti i u Hrvatskoj. Dakle, jedan od argumenata kojim smo se mi branili od ovih vaših optužbi, ne vaših osobno, nego politički, da je, dakle, od kad je donesen ovaj zakon 67 pa do danas, životni vijek u Hrvatskoj je pao, dakle, prosječni, očekivani. Dakle, u mirovini bi se bilo jednako sada sa 65 ili 65,5 nego prije 5 godina sa 67. Gospodine Bauk, ja sam siguran da ćete se u svojoj dovitljivosti referirati na činjenicu da je Hrvatska u zadnjih 30 godina prošla kroz određene specifične okolnosti, pa i rat i sve ono što on nosi, što je uvjetovalo neke momente. A da će u dugom roku, primjerice do 2030. 2040. godine, taj trend ići u skladu s trendovima u ostalim europskim zemljama, s obzirom na činjenicu da životni standard u Hrvatskoj prema svim pokazateljima ipak raste. Je li ovo pitanje odlaska sada u mirovinu sa 67 godina, gospodine Bauk, sada ad acta? Vaša vlada je htjela to uvesti, vlada HDZ je to htjela uvesti. Zahtjeve to Europske komisije. Hoće li se to prije ili kasnije u nekoj sljedećoj vladi, ovo je sada koja slijedi idućem mandatu, ili onome iza, opet vratiti na stol i pred građane? Svaka vlada koja bude vladala Hrvatskom će imati neke svoje prioritete kako će regulirati te i druge stvari. Dakle, ako ide u ovome smjeru, kao što je gospodin Čorić rekao, da se životni vijek poveća, mirovine će se isplaćivati dulje. Ako dobijemo novu radnu snagu i budemo imali veći broj radnika, bit će lakše isplaćivati mirovine koje idu dulje. Ako bude demografski trendovi išli negativno, bit će nam teže. Prema tome, mnogo je stvari o kojima ovisi moj odgovor vama na ovo pitanje. Stvar je vrlo jednostavno. Da, kao što je gospodin Jakelić imao pitanje, hoćemo li imati mirovine ili nećemo. Hoćemo, uvijek će biti. Samo je pitanje koliko će biti. Tako, stvar je vrlo jednostavna. Evo sada prema sadašnjim projekcijama, kako će biti mirovine? Ja bih samo da pomognem u razrješenju ovih pitanja, ovih dilema. Jedino rješenje za ovoga je veći gospodarski rast. Znači, snažnije gospodarstvo, veći gospodarski rast. A šta to implicira? Implicira niže troškove poslovanja, niže troškove rada i naravno afirmiranje drugih oblika osobne štednje za nekakvu starost i budućnost. Mi imamo sada trenutno 3 mirovinska stupa, mi samo pričamo o 2. Treći je dakle potpuno dobrovoljni, to je vaša osobna štednja. Mi trenutno imamo neporezno, znači 500 kuna mjesečno, to je 6000 kuna godišnje, na godišnjoj razini neoporezive uplate u treći stup. Zašto se to ne bi moglo podići na jednu veću razinu koji bi bio još jedan dodatak toj mirovini koja će biti mala, jer kroz sustav međugeneracijske solidarnosti i drugog stupa kapitalizirane štednje, to će uistinu biti vrlo skromne mirovine. S obzirom, da ponovim još jednom, na naš negativan demografski dakle trend, migracijski trend, dakle mi gubimo radno aktivno stanovništvo, naša gospodarska snaga pada, nije za očekivati da ćemo mi na ovakav način moći alimentirati i servisirati sve potrebe mirovinskih fondova. Znači, mi moramo na neki način inaugurirati nove oblike osobne štednje kroz na ovaj način. Ali s te strane, znači, moramo na neki način smanjiti tu presiju na troškove rada, na troškove poslovanja. Pa vi imate trenutno primjer, nažalost, gdje kompanije zbog troškova rada poslovanja u Hrvatskoj biraju mjesta u nekim našim susjednim zemljama i premještaju svoje... Idem vidjeti što kažu ti radnice, vrijeme nam polako teče, bilo je referendumsko pitanje. Pitanje na našoj Facebook stranici, podržavate li, odnosno treba li svejedno ići na referendum ili ne. Vlado Horvatić, ako se referendum ne održi, građani se više neće odazivati na potpisivanje ovakvih inicijativa. Referendum će pokazati mišljenje građana i time se ne smije poigravati. Irena Vukas, mislim da ne treba trošiti novac na referendum ako je vlada prihvatila zahtjev građana da se u mirovinu i dalje ide sa 65. Tomo Ukljarević, građani su svojim potpisima zatražili referendum. Ako se poštuje pravo građana, onda nema polemike. Referendum se mora održati ili su nam ukinuta građanska prava. Božena Plančić, referendum se mora održati kako se još jednom ne bi izigrao narod. Ako se ne održi, onda ćemo znati da je sve bilo pro forma, jedan veliki igrokaz sindikata u režiji vlade. Drago Maralja, i treba i mora. Jer ovi naši političari ne poštuju ni ustav, ni zakone, ni volju naroda. Političare se mora zbog toga početi zatvarati kako bi shvatili da politika nije igra, nego obveza, a tko je se ne pridržava, završi u zatvoru i to je to.
To je bio zadnji komentar. Evo, manje više nekako prevladavala su mišljenja da bi se referendum ipak trebao održati. Imamo vrlo malo vremena. Gospodine Bauk, vi ste danas bili na sjednici saborskog odbora za Ustav, ili tako donijeli ste odluku da vlada mora donijeti svoje unutar 60 dana. Vi ste htjeli da se u zaključak uvede rečenica da Ustav priznaje referendumsko pitanje. Referendumsko pitanje u skladu sa Ustavom, jer... I odbijena vam je taj prijedlog? Da, taj prijedlog nije prihvaćen jer su kolege nisu htjele priznati da je on u skladu s Ustavom. Međutim, čim je vlada rekla da će nešto tako predložiti, onda je vrlo jasno da vlada smatra ili vlada ne bi predlagala neustavne zakone. Prema tome, tu je jedan očito manevar da se pokuša vidjeti što se može u ovih 60 dana napraviti, ali mislim da će on biti upravo, ko što smo mogli vidjeti večeras, u raspravi o ovim drugim propisima, dakle da li ići na još neku širu promjenu nekih drugih zakona. Vlada tu nema puno vremena, nema puno manevarskog prostora i evo, mogu i dalje ocijeniti da će to biti gotovo, kad govorim gotovo, mislim na izglasavanje u Saboru, ne na prijedlog. Na prijedlog iz vlade do jesenjeg zasjedanja. Kako će sindikati reagirati, koji će biti njihove sindikalne akcije i tako dalje, to treba vidjeti. Što se tiče pravnog aspekta referenduma, raspisivanja referenduma, kada se zakoni donesu, Sabor bi trebao obavijestiti Ustavni sud o tome i onda bi Ustavni sud trebao donijeti odluku, ako je po dosadašnjoj praksi, da se s time smatra da je referendum održan, da su zahtjevi prihvaćeni i da se u roku godine dana ne može to promijeniti. Tako je nekako bilo do sadašnje praksi. Gospodine, svako po minutu, gospodine Jakeliću, vi ćete, čini mi se, biti oštar sudionik razgovora ovog socijalnog dijaloga sada. Pa ne, pa mi smo samo objektivni, realni, sagledavamo činjenice, pokušavamo analizirati egzaktne brojke, raditi projekcije nekakvog našeg budućeg sustava kroz ovo što sad imamo i pokušavamo ponuditi neka, rekao bih, ajmo reći, kvalitetne rješenja. A on neće, mi nemamo monopol na svako rješenje, na svu pamet. Mi evo pozivamo i kolege sindikate i vladu, dakle moramo sjesti za stol, razgovarati, jer mislim da svima u interesu da ovaj, kad pričamo o mirovinskom sustavu, a to naravno onda povezano i sa radno-pravnim zakonodavstvom, zakon o radu, moramo riješiti na jedan kvalitetniji način. Jer kažem, imamo toliko arhaičan radni zakon da jednostavno vi neke poslove već danas ne možete obavljati, da radite sukladno zakonu. Prema tome, zaista treba vremena, treba volje da sjednemo i pokušamo svi, ono što kažu, glave na kup i naći najbolje rješenje. Gospodin Sever, čekamo vaš sastanak sutra, konferencija za novinara u 12 sati. Ali ne samo to, nego prvo moram reći da je Hrvatski zakon o radu u skladu sa europskom pravnom stečevinom i ne odudara od toga. S druge strane, kad je riječ o održivosti mirovina, trebamo vrlo jasno reći da su i analize Europske komisije, Aging Report, vrlo jasno pokazale da će u jednom malom broju zemalja u narednim godinama padati udio troška mirovina bruto domaćem proizvodu. Hrvatska je tu pri vrhu. Grčka 6,6 postotnih bodova, Hrvatska odmah ispod nje 3,8. Dakle, nama će iz godine u godinu mirovinski sustav biti sve održiviji. Što će se događati za sljedećih 20, 30 ili više godina u sustavu rada sa novim tehnologijama, novim procesima, novim uvjetima rada, tražiti će potpuno drukčiji pristup cijelom sustavu. Ljudi sada malo rade, malo ne rade, uplaćivali i u drugi i u treći stup za koji sad nemaju novaca jer su im premale plaće, pa je to jedan od razloga zašto se ni ne uplaćuje, ali morat će se osmisliti potpuno novi sustav oporezivanja, rada, toga da će sve veći broj ljudi biti bez posla, da će se morati davati naknade za to vrijeme dok ne rade iz državnog proračuna, za to se trebaju namaknuti sredstva iz nekakvih novih poreza, iz poreza na upravo te nove oblike rada, na robotiku, na nove tehnologije, a da ne da sva ta zarada odlazi isključivo na ruke poslodavcima i gazdama tih procesa. Treba će se naći i novci i za mirovinu za te ljude u kasnijem dobu, jer će se doista sve veći broj ljudi nalaziti bez posla, u sve većim razdobljima nerada i za to se treba stvoriti sustav koji će tražiti nam potpuno novi pristup. Gospodine Ćoriću, ponešto od mirovinske reforme je još uvijek ostalo, međutim dosta toga se i mijenja. Je li vam propala velika reforma vaše vlade u ovom mandatu? Relativno malo se mijenja, ali dopustite samo trenutak. Dakle, imate 30 sekundi do kraja. Udio mirovina u bruto domaćem proizvodu pada zato što bruto domaći proizvod raste i rašće i dalje. Dakle, to ukazuje na dobre ekonomske pokazatelje, a plaće rastu. Što se tiče mirovinske reforme, dakle, čitav niz detalja u toj mirovinskoj reformi ostaju na snazi.
ovaj momentum, dakle, koji smo danas potvrdili, uvažavanje volje 700.000 građana je po mom mišljenju dobro rješenje i mislim da svi zajedno s tim rješenjem idemo u dobrom smjeru, neovisno o raznorazna promišljenja na tu temu. Hvala vam svima što ste bili gosti Otvorenog večeras. Biće sigurno još dosta govora o ovome i u javnosti, a naravno i po posebnim sastancima koje se očekujemo. Sutra odluka sindikata, čekamo je naravno sa zanimanjem. Želim vam ugodnu večer uz programe Hrvatske radiotelevizije.